Tracer Group kompanija radit će za obilaznicu na putu Pirot-Bela Palanka u dužini od 22 km. Naša dalja saradnja je u tome, baš smo razgovarali, da im i državni organi i uopšte sve naše službe koje se bave sa tim olakšaju posao u smislu da što pre, što brže sve eventualne probleme sa državnim papirologijama oko svih njihovih poslova mi zajednički i uz moju pomoć i uz pomoć države oni to što pre i lakše dobiju. Prema rečima Ivana Hristova, sastanak je održan na inicijativu njihove kompanije povodom izgradnje dva objekta koje će ova kompanija raditi u sklopu Koridora 10 i usklađivanja poslovanja sa srpskim zakonodavstvom, što je od izuzetne važnosti za bugarsku kompaniju. Също така разисквахме и теми, свързани с проблеми, които имаме, които са незначителни, по-скоро с нашите намерения за подбор на хора, подбор на фирми, мощности, които смятаме тук да изградим и така. Bugarska kompanija Trace Group je izvođač radova na ovoj zaobilaznici, a svi podizvođači će biti iz Pirotskog okruga. Vrednost radova je 34 miliona evra, a rok za završetak radova je godinu dana.